Posljednje kolo drugog kruga natjecanja u Supersport prvoj nogometnoj ligi otvorili su u petak u Vinkovcima domaća Cibalija i gostujuća momčad Dugopolja. Bio je to susret dviju momčadi koje nisu u dobroj rezultatskoj formi. Cibalija u zadnjih 10 utakmica upisala samo 3 pobjede, dok je Dugopolje u istom periodu slavilo tek jednom. Trener Cibalije Siniša Sesar na teren je od prve minute poslao sljedećih 11. Kovačević, Bujić, Kelić, Crnčec, Bosak, Kuzminski, Išasegi, Rubić, Verhas, Bajić i Miljanić. Dobra vijest za sve simpatizere domaće ekipe je ta što se nakon više od godinu dana u zapisniku ponovno našao Filip Jazvić. Velikih problema s ozljedama i suspenzijama imao je gostujući strateg Marino Biliškov. U prvih 11 nalazila su se čak šestorica mlađih od 21 godinu, a na klupi je Dugopolje imalo tek petero igrača. U prvih 40 minuta dvoboja nismo vidjeli gotovo ništa. Tek možemo izdvojiti udarac Davida Bosaka u 9. minuti. Lak posao za gostujućeg vratara Luku Ivana Lukića. Sve najbolje situacije iz prvog dijela dogodile su se između 42. i 43. minute. Najprije prijete gosti, Stipe Tokić puca pored gola. Zatim su minutu kasnije opasni domaćini. Nakon udarca iz kuta pokušaj glavom zaustavlja Lukić. U 43. minuti Cibalija ipak uspjeva doći do vodstva. Loptu je u gostujući peterac poslao Petar Rubić, a izvrsno se snalazi Jurica Bajić. U maniri rasnih napadača Bajić pogađa suprotni kut i postiže svoj drugi ligaški pogodak ove sezone. U drugom poluvremenu Cibalija je prepustila posjed gostima, pa su se tako redale prilike pred domaćim golom. U 54. minuti prijeti Ivan Šaranić, spreman je Filip Kovačević. 6 minuta kasnije Dražen Bagarić glavom cilja bliži kut, nema promjene rezultata. Ubrzo zatim prijeti i mladi Ivan Katić, prizeman udarac s ruba kaznenog prostora, pored gola. Svaki gostujući prekid bio je zadaća za Šaranića, pa tako i one iz 71. minute. Šaranić uspješno prebacuje živi zid, a njegov pokušaj zaustavlja Kovačević. Činilo se da će domaćini bez većeg stresa sačuvati 3 boda, ali onda je uslijedila infarktna završnica. 88. minuta, Lukas Bujić nespretno igra rukom u vlastitom kaznenom prostoru, a glavni sudac Antonio Škobić pokazuje na bijelu točku. Veliku odgovornost izvođenja 11-terca na sebe je preuzeo kapetan Dugopolja, Špiro Peričić. Izvrsno izveden kazneni udarac, rezultat je 1-1. Nisu domaćini klonuli duhom nakon tog izjednačenja, naprotiv krenuli su po sva 3 boda. Do njih su i uspješno došli, igrala se 92. minuta. Kuzminski šalja dugu loptu prema Loziću, a Lozić izvrsnim udarcem baca navijače u trans i donosi Cibaliji 8. sezonsku pobjedu. Vinkovčani su tako upisali drugu domaću pobjedu u nizu, te su stigli do svog 26. boda. Rezultatska kriza Dugopolja se nastavlja. Ovog proljeća igrači Dugopolja još nisu ukusili slast pobjede, a u posljednjih 11 utakmica Trobot su upisali tek jednom. Za nas jako teška i jako bitna utakmica za nas. Ova 3 boda su nam dosta značila. Da se odvojimo, nadam se, od ostalih konkurencije za još ta 3 boda. Ja se nadam da ćemo napredovati na tablici. Znači, evo, čestitam dečkima danas na svemu, na trudu, na zalaganju. Na kraju vratilo nam se nakon penala, evo, bili smo hrabri, nastavili, tražili smo taj drugi gol i uz malo sreće, evo, danas smo, po meni, zasluženo pobjedili. Kao trener momčadi Dugopolja ne mogu danas biti zadovoljan prikazanim u prvom, a isto tako ni u drugom poluvremenu. Mislim da je danas bilo moguće puno više, ne samo uzeti bod kod domaćina, već i sva 3 boda nakon dosuđenog 11-terca koje smo realizirali. Mislim da smo trebali bar kući otići sa remijem. Pokušali smo zatvoriti utakmicu, međutim, eto, opet individualna pogreška u obrani dovela do toga da je na kraju domaćin uzeo sva 3 boda.